Pozdrav dragi pretplatnici i posjetitelji mojeg YouTube kanala. Ja sam Tomislav Mustač iz Your Healing Pro Teama. Sada ću vam kratko preći o jednom svojem članku koji sam napisao. Zove se Iluzija ili stvarnost. Što bi mi rađe živjeli, iluziju ili stvarnost? Što mi zapravo živimo, iluziju ili stvarnost? Što možemo odabrati, iluziju ili stvarnost? Ukratko ću vam reći malo o tome, pa ajmo polako. U mnogim tekstovima koji su napisani nedavno i prije mnogo godina i prije mnogo stotina godina, mnogo tisuća godina, uvijek se spominje ta jedna situacija, a to je da ovaj svijet je zapravo iluzija i da ovaj svijet zapravo nije stvaran. Mistici govore da je ovaj svijet samo iluzija, da je odraz na površini vode. To ste možda čuli, to je jedna jako lijepa metafora, da je ovaj svijet, sve što mi vidimo oko njega i doživljavamo, da je to kao odraz na površini vode. I onda govore, ako je voda bistra, vidite duboko, ako je mutna, vidite samo površinu itd. Ma, zapravo, svi duhovnjaci i svako ko ima imalo iskustva u duhovnosti se susreće sa jednom stvari, i ima jedan zajednički problem, odnosno svi mi zajedno. A to je kako iskustvo izvan ove realnosti prenijeti drugome. Odnosno kako prenijeti to iskustvo nekakve stvarnosti i realnosti, ono što znamo da nije iluzija, kako to nekome drugome prenijeti. To je jedno zajedničko svima koji kreju na put duhovnosti, to je jedno zajedničko pitanje. Kad mistik za drugu osobu ili predmet kaže da nije stvarnost, to zapravo je djelomično istina, a djelomično i nije istina. U stvarnosti zapravo ne postoji nešto što je iluzija. Odnosno, sve u ovom svijetu što postoji oko nas i sve u ovom svijetu što mi percipiramo je zapravo stvarnost. E sad. Dakle, što je u toj rečenici da ovaj svijet oko nas je zapravo iluzija? Što zapravo svi ti duhovnjaci, učenjaci žele nama reći. Žele nam reći da je naš pogled na tu realnost iluzija. Odnosno, način na koji gledaš je zapravo iluzija. Način na koji gledaš osobu, predmet ili prostor, ili nešto što vidiš u prostoru oko sebe, to je nešto što ne postoji. I zato je to iluzija. E sad, zašto? Zato što vidiš drugačije nešto što se nalazi ispred tebe ili oko tebe, nešto što percipiraš. Zašto? Zato što to što vidiš, način na koji gledaš, vidiš kao kroz nekakve naočale, odnosno kroz sliku. Vidiš nešto što je očekivano, neku projekciju, nešto što je tebi poznato, a ne nešto što stvarno stoji ispred tebe. Odnosno, izmijenjena realnost, odnosno sve što nije realno je iluzija. Tu se još spominje i termin san. Tako da mistici koriste, ja govorim mistici, bilo kakvi učenjaci, koriste termine san, slika i slične termine odraz na površini vode kako bi nam prenijeli zapravo to iskustvo stvarnosti koje još se to spominje kao buđenje. Kad se netko probudi, on je apsolutno svjestan gdje je i što je oko njega i na taj način također se nadovezuje to da se ne mora nikome opravdavati, niti od nikoga tražiti objašnjenje što se zapravo dogodilo. To se zove buđenje. Stvarnost je kao takva široka i duboka, a prilikom nekakvog buđenja postaje jasna u kojem god smjeru da pogledamo. E sad, taj termin buđenja je jedan od mnogih termina koji se tu još koristi i možemo samo ukratko ući u tom smjeru, čisto kao terminologija, šta tu sve ima. Tu se različite učenje govore o Zen, Satori, prosvjetljenje, Tao, Buda, Bog i tako dalje. To mi kao iscijelitelji, kao netko ko se bavi energijom,
jednostavno vidimo kao istu pojavu, odnosno istu stvar, a to je energija. Također još jedna riječ. Ali postoji i drugi termin, naravno. E sad, kako razlikovati tu iluziju i stvarnost o kojoj sad govorim? Kad se doživi to iskustvo u kojem znate da je nešto stvarno, onda možete uvijek razlikovati ono što nije. Ja volim uvijek reći nešto što sam pročitao u jednoj knjizi prije mnogo godina. Kad se ujutro probudite, nikoga ne morate pitati da li sam se sad probudio ili još uvijek spavam. Partnera, prijatelja, susjeda, psa, mačku. Ne morate pitati, joj, daj, jesam se ja sad probudio. Jednostavno ste se probudili, idete pit kavu, idete na posao, da, žurite, ne žurite, meditirate, vježbate i tako dalje. Ista je stvar kod ovoga što sad govorimo. Kad vidite stvarnost, ne morate nikoga pitati je li to stvarno ili to iluzija. Jedno vam jednostavno mora to biti jasno. E sad, da bi imali iskustvo buđenja o kojem sad govorimo, treba uložiti napor. Sad ću vam govoriti malo o tome. Napor je potreban kao i u svemu. Bilo koji uspjeh, u poslu, u vježbanju, u kuhanju, bilo koje aktivnosti, u učenju, da pače. Učenje zahtijeva napor. E sad, vrlo je važno biti na početku kad krenete sa nečim. Treninzima, vježbanjem, kuhanjem, učenjem, svladavanjem prepreka, bilo koji. Napora treba biti svjestan kao ulaganja energije sa nekim ciljem. U jednom trenutku moramo biti svjesni da kad se približimo toj energiji buđenja, da smo mi sad tu osvijestili nekakvu energiju, odnosno istinu, da moramo otpustiti taj napor, to je ključni moment, otpustiti napor da ostane akcija bez napora. E tada postanemo budni, tada postanemo u akciji, tada postanemo akcija. To ste sve vjerojatno čuli, te termine, postati to, a ne to raditi, odnosno izbaciti taj napor. Jer što se može dogoditi? Ako i dalje imate attachment na engleskom, ako ste zakačeni na taj napor, propustit ćete to buđenje. Ono će se dogoditi u nijansi, osjetit ćete ga, ponijet će vas, ali nećete dalje nastaviti. Vratit ćete se unazad. I dalje ćete furat, da tako kažem, i dalje ćete kotrljati taj napor. Ništa pametno od toga, jednostavno pametnije ga je otpustiti. Sljedeći slikoviti primjer je, vozimo bicikl, želimo doći od točke A do točke B do svog cilja. Vozimo bicikl, ulažemo napor, prestanemo pedalirati i još jedno vrijeme bicikl vozi i onda ćemo stati. Ako nismo došli do točke B, nismo došli do cilja, nismo ga napravili. U jednom trenutku ćemo stati, a isto na taj način se događa i sa našim egom, koji stalno ima jako dobre argumente da ide iz slike u sliku, iz događaja u događaj, da evocira procese, da vas brani, da vas vodi u ovom smjeru ili u onom. On ima jako dobre argumente i s njim je jako, jako, jako zahtjevno se boriti. Međutim, šta mi možemo sa našim egom napraviti? Situacija je potpuno jasna. Ako vi krenete sa egom u borbu, znači, aha, ti nisi dobar za mene, ja ću se s tobom boriti. Kakav je odgovor? Aha, ego kaže, aha, ti nisi dobar za mene i ja ću se s tobom boriti. On se apsolutno slaže sa vama. Međutim, ako vi kažete, ti si tako super, toliko imaš iskustva, toliko me dobro braniš i vodiš, ti si moj partner, suputnik, prijatelj, poslovni partner, ko-kreator i tako dalje, ajmo danas iskreirati to. To je fenomenalno. Ili šta će ego reći? Aha, ti si moj partner i prijatelj i mi zajedno kreiramo to. Apsolutno. Apsolutno uspjeh je zagarantiran. Šta se tu događa? Kad jednom svojem egu,
koji uopće ni u najmanjem smislu nije negativan, da pače, u ovom smislu kad gledate da je on vaš suputnik, partner, vođa, zaštitnik, šta god, pozitivno, i on kad osjeti da to vaše buđenje je pozitivno, da to vaše buđenje vas, ego i vas, tijelo, čini stabilnim, mirnim, da znate više, da možete više, da osvijestite više, da se bolje osjećate, da pomognete više ljudima, da kreirate za sebe ono što vama treba. On se opusti, on se rastopi i ono što je lijepo za reći, prestane biti žedan. Prestane biti žedan novih sadržaja, slika, argumenata, zašto nešto ne, zašto nešto da. I on postaje vaš najbolji prijatelj, odnosno u jednom trenutku on više nema zahtjeva. Tada njegovi argumenti više niti vama smetaju, niti postaju, odnosno prestaju biti važni. Pa nije li to lijepo? Nadam se da ste uživali ovih par minuta. Ajmo zajedno voziti bicikl bez napora. Veselim se zajedničkom radu. 26. je prvi tečaj Barsa. Samo 2-3 slobodna mjesta. Čak i manje. Nemojte me držati za riječ. Radimo bez najave, bez bilo kakvih posebnih objava. Nakon toga vidjet ćemo, bit će još drugih tečajeva. I veselim se da se vidimo, to je vrlo brzo. Priplatite se na moj YouTube kanal, pošaljite mi poruku, upit. Ako želite osobne konzultacije, ako želite osobni trening od godinu dana, to je samo kod mene moguće. Između ostalog, ne radim tečajeve koji su kratki od nekoliko sati, ili, ma to je za mene tretman. Nego napravim tečaj minimalno 2 dana i više dana. Nakon toga radimo zajedno, vježbamo zajedno, treniramo zajedno, imate dnevnik u kojem morate voditi svoje bilješke i tako dalje, koje zajedno napravimo reviziju. Vrlo intenzivno, vrlo korisno, dugoročno i tako dalje. A svako ima svoj put i smjer. Veselim se da krenemo zajedno. Pitajte me za neke detalje koje se striktno vas tiču i možemo početi. Bilo mi je drago, hvala vam što ste me gledali i hvala svima koji ste se pretplatili već unazad mjesec dana ili pola sata i tako dalje. Jako se veselim što širimo ovu vibraciju zajedno i što, evo, me pratite. Hvala.